Prije par dana u Sarajevu je održana sjednica glavnog stana Hrvatske stranke prava Bosne i Hercegovine. Nakon toga burne reakcije sa svih strana, što bi se reklo, zaraćene strane otišle su možda i korak predaleko, možda i nisu. Ovih dana smo tim povodom radili intervju s gospodinom Zvonkom Jurišićem, predsjednikom Hrvatske stranke prava Bosne i Hercegovine. On je tom prilikom mnogo toga rekao, između ostalog, kako su raspuštene određene podružnice, čelni ljudi tih podružnica, između ostalog i podružnica Hrvatske stranke prava BiH u Širokom Brijegu, na čelu s njihovim predsjednikom Viktorom Kvesićem. Međutim, evo, kao što je iz priloženog vidite, mi se nalazimo u Širokom Brijegu, u prostorijama ove stranke i tu s nama u društvu naš današnji sugovornik Viktor Kvesić. Viktore, evo za sam početak, možemo li reći još uvijek aktualni predsjednik podružnice Široki Brijeg? Pa naravno, ja bih vas samo htio ispraviti obzirom da ste kazali da je održana sjednica glavnog stana. Dakle, sjednica glavnog stana se treba održati u Sarajevu. To, ja sam čitao intervju još uvijek aktualnog predsjednika Jurišića na vašem na vašem portalu. Međutim, gospodin Jurišić je po svom starom dobrom običaju iznio niz neistina i ja bih rekao laži je. Onakav tip komunikacije, ono što je rekao Jurišić, zaslužuje nikakvu drugu kvalifikaciju nego otvoreno reći da čovjek laže. Ja ću pojasniti ukratko što to znači kvorum i što to znači većina u glavnom stanu Hrvatske stranke prava Bosne i Hercegovine. Kako je poznato, glavni stan broji 37 članova, u Sarajevu je bilo nazočno 27. Prije početka same sjednice napustilo je nas 10, dakle ostalo je 17 ljudi unutra, a za normalno rad i normalno funkcioniranje bilo je potrebito 19 ljudi. Dakle, kvorum je... Tako smo mi upravo i dakle, kvorum tekst opisao, međutim, gospodin dakle, Jurišić je dao takve dakle, izjave, ja u to ne bi ulazio, okay. Možete dati da, svoje mišljenje. Da, vi radite svoj posao, naravno. Dakle, kvorum je debelo bio narušen, mi smo napustili sjednicu prije samog početka zbog mnoštva razloga i tako dalje. Dakle, napustila je Županija Zapadno-Hercegovačka, dio Srednjebosanske županije, dio Tuzlanske županije, a veliki dio županije Hercegovačko-neretvanske nije ni došao jer nije htio sudjelovati u već pripremljenom cirkusu koji je pripremao Zvonko Jurišić. Evo, kada spominjemo Hercegovačko-neretvansku županiju, poznato je da je Albert Šunić, koji je nekoć poput vas bio županijski ministar branitelja, obnašao čovjek dužnost do predsjednika stranke, podnio već pismenu ostavku, govori se i o nekim drugim ostavkama, što će od svega toga biti, tko ostaje, tko ide iz HSP-a? Točno je, Albert Šunić, moj dragi kolega i prijatelj, je podnio ostavku i u trenutku podnošenja ostavke meni je se javio i kazao mi, prijatelj, oprosti, ali ja više ne mogu sudjelovati, ne mogu raditi na ovakav način kakav to hoće i želi Zvonko Jurišić. Ostalih ostavki nije bilo, doduše u Sarajevu su neki članovi glavnog stana u nekom afektu podnijeli nekakve verbalne ili tega usmene ostavke što naš statut ne poznaje. Dakle, naš statut je jasan i decidan i kaže da se ostavka mora podnijeti pismenim putem i da ona mora biti usvojena. Dakle, sve ono što je Jurišić kazao ne stoji, odnosno sve odluke ljudi koji su sjedili u Sarajevu na nekakvom sjelu su nevažeće i za nas nebitne, jednostavno nebitne. Što će biti s Viktorom Kvesićem? Hoćete li vi ostati u HSP-u, otići svojevoljno, ili postoji ta treća opcija da vas gospodin Jurišić izbaci iz stranke kao što je već najavljeno? Mene gospodin Jurišić niti je primao, niti će mi izbaciti stranke. Viktor Kvesić će ostati u HSP-u, naravno, nikad neće promijeniti stranku. Mi smo kao podružnica donijeli jedinstven stan i uvijek smo se dana, i juče smo se našli vodeći ljude podružnica gdje smo jasno kazali da se mi strogo držimo onih naputaka koji je donio i zaključaka koji je donio izvršni odbor, odnosno županijsko vijeće. Dakle, mi punu podršku dajemo kandidaturi Stanka Primorca Čane za predsjednika, također
Sabor što prije, i naravno oni drugi zaključci o kojima su mediji već bili obavješteni. Naš također zaključak je sljedeći, da ako Ćane, Stanko Primorac Ćane, ja ga zovem Ćane pošto mi je prijatelj, jel? Ako Ćane bude kandidat za predsjednika Hrvatske stranke prava, cijela podružnica Široki Brijeg stoji listom u Stanka Primorca Ćanu, a ako ne daj Bože Zvonko bude kandidat za predsjednika, cijela podružnica Široki Brijeg neće sudjelovati u radu Hrvatske stranke prava u budućnosti, a koji će naši politički potici biti, to ćemo vidjeti, a takvog se stava i podružnica Ljubuški i podružnica Grude. Za podružnicu Pošije ne znamo, pošto je nema, pošto ne funkcionira, obzirom da je jedini aktivni član trenutačno predsjednik podružnice Pošije. Dakle, oni niti se sastaju, niti održavaju sastanke, tako da ne znamo njihovo mišljenje. Mislili smo da mu je sin Ivan jedan od članova, međutim, ispostavilo se da on nije član stranke. Da, i tu je još jedna prevara Zvonke Jurišića. Svoga sina je, ja bih rekao, narodski uvalio na listu Hrvatske stranke prava i novcem je kupovao, glasovao za njegov ulazak u Skupštinu Županije Zapadno-Hercegovačke i tek smo nedavno ustanovili da nije bio član stranke, odnosno izlaskom mladog Jurišića iz kluba Hrvatske stranke prava smo ustanovili da nije član stranke, obzirom da je on u izjavi koju je dao Skupštinskoj službi kazao da neće sudjelovati u radu kluba kojega nije član. Što kažete na prozivke gospodina Jurišića što se vas tiče i vašeg mandata u Skupštini Županije Zapadnohercegovačke, da vas je on tamo na neki način progurao? Dakle, to se notorne laže, to se, ja bih rekao, i gluposti, obzirom da je matematika egzaktna i može se vidjeti iz priloženog gdje je Viktor Pešić dobio glasove, gdje je dobio njegov sin, dakle, nema od toga priče, to su notorne izmišljotne, tamo gdje ima bolja poznanstva, bolje prijatelje, tamo sam dobio više glasova, evo primjerice u njegovom Zagorju, odakle je Zvonko Jurišić, ja sam dobio maksimalan broj glasova zato što tamo imam neke ljude, neke svoje prijatelje koji su sve učinili da dobije maksimalan broj glasova. Da bolje kotirate u Zagorju nego u Apsolutno, Jurišić. Apsolutno, evo, ja sam se i danas čuo sa dijelom ljudi koji su napustili Hrvatsku stranku prava u zadnje vrijeme iz njegova sela iz Zagorja i ljudi su me pozvali hoće da prijede neku večer da dođemo, da se družimo, da vidimo šta ćemo i kako ćemo dalje. Dakle, iz njegova sela, a on nije pozvan, čak i ne dolazi više u svoje selo, toliko karakter i vrijednost. Što imate reći na prozivke tipa o posuđenom novcu, što je isto gospodin Jurišić u spomenutom intervju rekao? Kada sam nedavno sjedio sa njegovim sinom koji je tražio da dajem dio svoje plaće njemu, jeli, evo, moram iz genezu našega sukoba moram ispričati, on je možda i više privatnog karaktera, ali da bi javnost dobila potpuno uvid i informacije, moram kazati što se dešava između mene i Zvonke Jurišića, jer je poznato da smo jedno vrijeme bili jako dobri, da smo surađivali i tako dalje, moram kazati cijelu genezu problema. Dakle, Zvonko Jurišić je u jednom trenutku tamo pred Božić tražio od mene da sjednemo, da popijemo kavu i da porazgovaramo o nečemu. Naravno, ja sam to kao i uvijek ispoštivao, došao sam na dogovorenu kavu, gdje je on tražio u jednom trenutku da ja dajem pola svoje zastupničke plaće njegovu sinu. Ja sam iskreno ostao zaprepašten, rijetko u životu nemam odgovora na postavljeno pitanje ili na nekakvu konsultaciju, međutim u tom trenutku sam ostao bez teksta. Jer mi nije bilo jasno odakle čovjeku ideja da to tako priča i da traži. Ostao sam stvarno, evo, još uvijek ne mogu da dokučim zbog čega i na koji način i odakle mu pravo tražiti novca, jel tako? I to je se ponovilo nekoliko puta i čak je na jednoj od predzadnjih sjednica Skupštine sin od Zvonka Jurišića zatražio da sjednemo, da popričamo. Znao sam odmah o čemu se radi i mali Jurišić je kazao kad ćeš ti meni početi davati dio svoje plaće. Na što sam ja doista izgubio. Jednostavno sam pukao, kazao sam mu da ću radije pasti travu nego bilo kome dati, jer ja mislim da sam ja to zaslužio i zaradio svojim radom, svojim prijateljstvom i svojim vezama i da sam ušao čisto u Skupštinu. Zapamtite da sam bio 6 puta na listama i svaki sam put prošao.
od 2004. godine, dok Zvonko Jurišić se nekoliko puta stavljao na direktno na izbore, nikada nije prošao. Toliko o vrijednosti i toliko o karakteru. A što se tiče posuđenog novca, ja moram ovdje kazati, možda će neki ostati šokirani sa onim što ću reći, nikada Zvonko Jurišić meni nije niti posudio, niti dao bilo kakav novac. Ja privatno, inače, nemam nikomu dužan nikakav novac, dakle, to su, čak stvari koje ne bi trebalo komentirati i ne bi trebalo zagađivati javnost, ali moram kazati da je Zvonko Jurišić meni dužan novce. Mene dužan novce, 2009. godine u prvom mjesecu, mislim da je bio prvi mjesec, tamo nekad u večernja doba, meni doma je došao Zvonko Jurišić. Onako, ja bih rekao, malo nervozan, tražio je neke novce, ja govorim, pa ne znam šta, koliko, obzirom da ja nikada nisam imao u životu novaca nešto, živio sam od danas do sutra, kako i danas živim, dakle, kao i većina naroda ovdje kod nas u Hercegovini, o kojoj se sumi radi, kad mi je kazao, meni se oči okrenula, dobro, radi se o 10.000 eura, ja sam kazao, nemam ja te novce, ali mogu pokušati, naći od svojih prijatelja, doći, tako je to i bilo. On mi je kazao da će vratiti to u roku 6 mjeseci uz pripadajuću kamatu itd. Međutim, nikada taj rok nije ispoštovan, nikada taj novac nije vraćen. Ja sam nekoliko puta, u nekoliko navrata tražio da mi se vrati taj novac. On je uvijek govorio, izmišljao je neke datume, danas je, sutra je, prekosove itd. Evo, to se već ušće 7-8 godina. Kasnije sam saznao zašto je taj novac korišten. Taj novac naime korišten za kupovanje zastupnika u Skupštini Županije Zapadno-Hercegovačke, odnosno za kupovanje skupštinske većine, odnosno za čuvanje fotelje Zvonka Jurišića kao predsjednika vlade. Ima i prezime taj zastupnik kupljen? Pa, javno se špekulira i nek to ostane na tomu. Zna se da je to je se desilo, to je bilo, a javno zna po prilicu o kome se to radi. Neko organi ispitaju ako smatraju da je potrebno. Što možete reći na ove prozivke tipa da vam je dao i taj neki novac za vaše promatrače na proteklim izborima? Apsolutno da ne. Vi znate da sam ja bio zastupnik u Skupštini Županije Zapadno-Hercegovačke iz općine Široki Brijeg. Također iz općine Široki Brijeg zastupnik bio Dražen Buhač Šćepić, naš dopredsjednik stranke, član izvršnog odbora. Točno je da je Zvonko u jednom trenutku dao izvjesni novac da se plate promatrači, međutim, taj isti novac Zvonko je s pripadajućom kamatom vratio sa stranačkog računa, ako znamo da županija plaća strankama koje participiraju u županijskoj skupštini određen iznos mjesečno, a mi smo u tom trenutku mjesečno primali nešto malo manje od 2000, dakle, prilivom novca na stranački račun Zvonko Jurišić uzeo novac sa stranačkog računa i to s kamatom. Dakle, jasna situacija. Dobro, evo da se vratimo malo na vašu podružnicu Široki Brijeg, jer opet se moramo svrnuti na ovaj prethodni intervju kojeg smo radili s gospodinom Jurišićem. On je tu nabrojao nekolicinu vaših najbližih suradnika, osobno vrlo dobro znam da su to vaši bliski prijatelji poput Neđe Bokšića, poput Marka Martinovića, poput gospode Šimića i tako dalje. Jel je rekao da su oni svi na njegovoj strani, da će on s njima održati svojevrsni kolegi i vidjeti kako kuda dalje HSP Bosne i Hercegovine ovdje u Širokom Brijegu. Jesu li ti ljudi na vašoj ili na njegovoj strani? Jer puno me to ljudi između ova dva intervjua pitalo, na čijoj su strani Neđo, Marko i tako dalje. Dakle, tipična udbaška metoda, dakle, to je notorna izmišljotna, vidite sa čim se služi Zvonko Jurišić, imenom i prezimenom nekakvom intervjuu spominje par ljudi, dakle, nije, to su gluposti, to nije točno. Mi smo kao izvršni odbor kompaktan i poslije te njegove izjave mi smo se opet našli, sastali i još jednom utvrdili da ostajemo tu, da ostajemo u Čanu Primorca, odnosno izvršni odbor podružnice u kojoj su svi pobrojeni ljudi, dao je apsolutnu podršku meni kao predsjedniku podružnice u onome što radim u ovom trenutku. Dakle, Zvonkine metode, pa da ne govorim da je. Dobro, pa evo da vas pitamo kuda i kako dalje HSP i je li uopće moguće da dalje stranka funkcionira na taj način da je gospodin Jurišić i dalje u samom stranačkom vrhu, a da ste vi recimo i dalje na čelu Širokobriješke podružnice? Ja nemam ambicija više biti predsjednik Širokobriješke podružnice. Ja sam svakako planirao poslije izbornog sabora koji će biti prije ili kasnije, dakle evidentno je da će biti u ovoj godini,
Ja sam planirao povući sa mjesta predsjednika pozicije i prepustiti nekomu koji ima više volje, želje, snage, ambicija, pa i znanja, i pameti, i škole, i tako dalje. Dakle, to je neosobno. Htio bih spomenuti malo prije spomenutog jednog čovjeka, isto također u vašem intervju, zbog koga je također spomenuo Dragana Redića Duhu, koji je bio na pretprošlim izborima na našoj listi, na prošlim na HDZ-ovoj listi i tako dalje i tako dalje. Mislite HDZ 1990. Jeste. Upravo je zvonko još i tome čovjeku iz stranačke kase financirao izdavanje albuma i plaćao koje kakve troške, tako da, znate. Dobro, možda... Da ne idemo dalje. Da, to sam upravo mislio reći, pošto čovjeka nema tu... Da, ne, ali moram reći obzirom da je situacija takva kakva je, da razjasnimo situaciju, da budemo iskreni i na kraju krajeva bolno brutalno ako treba. Evo, na prošlim izborima HSP je doživio jedan, možemo reći, lagani pad, možda neki rezultat ispod očekivanja. Kako ste vi sve to vidjeli i što dalje možemo očekivati od HSP-a, pošto ipak ovo stranka s imenom, prezimenom, ono što se kaže, ugledom, tradicijom, dugo vremena je bila najveća ili zapravo jedina alternativa HDZ-u Bosni i Hercegovine među Hrvatima Bosni i Hercegovine. Sada više situacija nije baš takva. Kakvu budućnost predviđate vašoj stranci? Ja se opet moram vratiti na aktualnog predsjednika Zvonka Jovića. Njemu treba zahvaliti za ono što je uradio u Hrvatskoj stranci prava 2004. pa do 2009. 2009. on se lagano počinje gubiti, što je kulminiralo na zadnjim općim izborima, kada on nije prošao u federalni parlament. Dakle, mi po prvi puta, od kad funkcionira država Bosna i Hercegovina na ovakav način, sa entitetima, sa županijama, kantonima i kako hoćete ne zove, mi po prvi puta nemamo zastupnika u federalnom zastupničkom domu. A ovoga puta nam je nositelj liste bio Zvonko Jurić. Dakle, to govori o našem, to dovoljno govori o našem vođi, odnosno o kredibilitetu Zvonka Jurića kao predsjednika stranke. Također treba naglasiti jasno i nedvosmisleno da je cijeli županijsko vijeće, županijski odbor stao uz Čan. Dakle, situacija je po meni jasna. Ja sam nekoliko puta ponovio, pametnom bi čovjeku bilo dosta i dovoljno da podnese ostavku i ode, da se pokrije i šuti, jel? A što se tiče samo HSP-a, ja vjerujem da će HSP sa Stankom Primorcom Čanan, ako on u konačnici prihvati kandidaturu i povede HSP, da ćemo se mi vratiti na nekadašnje stare pozicije, a ako ostane Zvonko Jurić, da je Bože, na čelu Hrvatske stranke prava, to će biti zadnja lopata na raku u HSP-a. Dakle, mi smo već zakucani u grob sa Zvonkom Jurišićem u kovčeg, ali ćemo, ako on ostane, biti i pokupani i sahranjeni za sva vremena. Jer ovo što radi gospodin Jurišić, to je preslik onoga što je radio njegov kum Ante Đapić, odnosno nekadašnji predsjednik HSP-a Hrstić i tako dalje i tako dalje. Sve podčiniti Zvonku Jurišiću i njegovoj obitelji. Mi naravno to nećemo prihvatiti, nam je cilj dobro HSP-a i Hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Evo, možda ovim riječima za dobro HSP-a i Hrvatskog naroda najbolje da završimo ovaj intervju, ili eventualno, ako imate na samom kraju još neku poruku, slobodno da kažete. Dakle, htio bi se osvrnuti na naslov na vašem portalu gdje je rečeno kako je rekao. Da smo ja i Milici cirkusanti. Ako je Viktor... A jeste li cirkusanti? Ne, niste. Pa evo, odgovorit ćemo. Ako je Viktor Kvesić cirkusant, koji je 6 puta bio na listama i prošao je svaki put kada je se kandidirao, a Zvonko Jurić je također bio 5-6 puta, nikada nije prošao. Dakle, ako je Viktor Kvesić cirkusant, onda je Zvonko Jurić i gorska luda. To je to. To je to. Hvala vam još jednom. Molim.